Music Desk. Rađao se sa mnom uz krvavi mjesec, stizalo uz miris sjevera. Raslo je u sobi iza zatvorenih vrata, sve sam naučila sa 9 godina. Kažu to tako ne bi smjelo da funkcionira, da saznaješ nešto prije svog vremena. Takvi su vuci koji su ispred, oni nose za druge. Sve o čemu sam šutjela izlazi na vidjelo. Sve ono čega sam se plašila, iz koljevke mraka izlazi na svjetlo. Je li te strah, je li te sram, jer mene više nije. Sve o čemu sam šutjela, ja više se ne krije. Ma nije ništa čudno, tako pričaju ljudi sa sjevera. U njima raste srce okovano ledom, što čeka na svoj spas. Kola nam u krvi, ljubičaste boje, ljudi nam se smiješe dok zapravo se boje. U kolibama rasli, šuteć posve glasni, došlo je vrijeme da vrijeme je. Sve o čemu sam šutjela izlazi na vidjelo. Sve ono čega sam se plašila, iz koljevke mraka izlazi na svjetlo. Je li te strah, je li te sram, jer mene više nije. Sve o čemu sam šutjela, ja više se ne krije. Sve o čemu sam šutjela, al takvi su vuci koji su ispred, oni nose sa druge. Top Music Desk. Još jedna srijeda, još jedan Top Music Desk, ovaj put ekskluzivno Alanis Morissette. Da, želim se, Lu Jakelić u studiju Top Radija, Lu, dobro nam došla. Da, ću se odmah za ovaj kompliment, hvala. A ne, pa zato što je zapravo nekako soundom, vibe-om i jako mi tako vibe-aš. Nemoj, sad će ispast kao da radimo namjerno PR, da me počnu s njom uspoređivati. Gle, ako je usporedba kompliment, ja stojim apsolutno iza toga. Ne, slažem se, ona je jedan od velikih mojih utjecaja, tako da mi to lijepo čuti, da čuješ malo nje u meni. Da. Sve o čemu sam šutjela smo upravo čuli. Lu više ne šuti. Lu je ispričala cijeli svoj prvi album i napisala drugi zapravo. Ali nećemo trčati pred drugi. Ajmo se zadržati na prvom. Odlična promocija, odličan odjek je album napravio. Koji ti je sad feeling i neki tvoj trenutni osjećaj prema tom albumu? Pa znaš što, prošlo sad stvarno već puno vremena. Ja sam se nekako odmakla od tog prvog albuma. Ja bi već i treći išla pisati, ali naravno, onako, kad se osvrnem, napravili smo puno posla u kratko vrijeme i skupili puno duša s obzirom, uz mene, s obzirom da je to debitantski album, što naravno nikom nije lako. I uvijek ja kažem, nema nekog udžbenika sad da ti znaš kako se te stvari rade, kako zapravo napraviti cijeli album, a ne samo da napišeš nešto i odpjevaš. Ali vrijeme je za nove stvari i svakako smo uz taj album narasli ovdje prije nego ovdje. I to mi je bilo potrebno, tako da, evo, idemo dalje. Dobro, ali sve je krenulo sa Fragilnom, nekako ajmo reći u vidu koliko si doprijela do ljudi, dakle i puno prije svog tog prvog albuma i prvih nekih ozbiljnih istupa vani.
Je li Lu ostala ista iz te sobe male u kojoj je snimala taj svoj cover i nako dala to ljudima? To je dobro pitanje. Ta Lu se nikad ne smije promijeniti, to se trudim ju voljeti dovoljno, ali naravno usput kad glazba postane i posao i kad dođu tu drugi ljudi, a ne samo moja soba, nekako stvarno dobiješ ubrzani kurs odrastanja i nekako to što daješ više nije samo tvoje, nego je i na odgovornosti za slušatelje i za one koji žele dobro mojoj glazbi. Prvo sam se tog bojala i nekako sam bježala od toga, ali sad mislim da sam stvorila nekakav štit oko sebe. Ne mogu više tako lako sa svima biti na ti, što je u konačnici onda i dobro, malo da sačuvaš sebe sebi, da možeš onda stati ispred toliko ljudi. Tako da sam se svakako promijenila i rastem, ali ova Lu koja samo svira i pjeva, to moramo štititi. E, zato zapravo drago mi da si danas solo, mm-hmm. da si nam samo ti na gitari, jer imam puno taj neki intimni i osobni dojam tebe i tvoje glazbe. To je premijera oko tebe i hvala ti što si me natjerao na to. Samo da se razumijemo, nije to jedina premijera i Šiške je makla. E, da, ne vidite, imamo sve novo, kužiš. Da, kad smo kod novih stvari, ajmo dakle, album... Zapravo nemamo konkretan datum, ali u nekom dogledu naredno vrijeme stiže cijeli novi album. Mm-hmm. Šesto čulo je naziv novog albuma i ja sam ga zapravo napisala još prošlo ljeto, tad smo i radili na njegovoj produkciji i nekako smo odredili da bi bilo dobro da u cijelosti izađe ove godine van, ali da ga ovako uživo predstavimo, to ćemo pričekati iduću godinu, početak, nećemo dugo čekati. Snimali smo ga na način kao i prvi, jer je to nekako način koji sam ja gledala odrastajući i to su, ne sad pretenciozno, ali uvijek su bili kantautori, jednostavno to se slušalo doma kod mene. Takvi glazbenici, onda sam kod njih uvijek vidjela da jedan dio možda je bio studijski snimljen, ali drugi je bio uvijek nekako intimi, skupili su se ljudi, išli su na neke lokacije. I prvi smo snimili u kolibi na selu kod moje bake, onako 10 dana druženja i sviranja. I drugi smo sad isto završili u Đurđevcu. Grad mi je osigurao i priuštio jedan kompleks Savu drvu. Inače je to zamišljeno za djecu koja će dolaziti u Đurđevac, ali mi smo tamo dovukli sve žive kablove i instrumente i radili šesto čulo 10 dana. Tako da kad ljudi kažu odu u pustinju da bi pisali i stvarali, ti si doslovno otišla u pustinju. Ja sam otišla doma, peska. Da. Da, je, ima nešto u tome. Mislim, oko nas je bila šuma i stvarno nikog na vidiku. I, pa mislim, za tako, ne mislim veliko djelo samodopadno, nego za neko vlastito djelo gdje se moraš otvoriti i stvarno puno raditi na tome. Osama je dobro mjesto i evo čekam da izađe. Je li zvukovno to ostalo isto kao na prvom albumu, pošto su ljudi jako dobro prihvatili tu promjenu, zapravo neki taj malo, već sam i rekao, opet se ponavljam, ali personalniji pristup glazbi, dosta je osobni, mi smo navikli na neku masovnu proizvodnju gdje mm-hmm. stvaramo hitove, ne stvaramo osjećaje kroz glazbu i slično. Ti si došla s time, dala si cijeli prvi album koji je dotaknuo teme koje se možda do sad nisu dotakle u glazbi, dala si jednostavno svoj potpis, doslovce mm-hmm. svoje neki DNA. Je li to i u drugom albumu ili si nekako hrabrija, tvrđa? U kom smjeru ide to? Hvala ti prvenstveno, jako si lijepo objasnio način na koji se možda na Balkanu više proizvodi, a ne da kažem stvara. Jer stvaranje zaista kreativno uključuje neku svoju osobnu priču i osobni potpis. Naravno, ne moraju svi i ne mogu svi biti autori, ali tu dozu proživljenosti za same pjesme, ona mora biti tu prisutna. I ja ne znam drugačije. Nekako uvijek ja sve što mi se događa opisujem sama sebi prvo prije nego drugima. Da to probavim i to je uvijek onda u svim bilježnicama. Onda uglazbljujem i dajem suradnicima oko sebe. I naravno da se onda to ostalo je na drugom albumu. Nekako bi je čudno zamisliti da sad uzmem tuđu pjesmu, ne znam kako bi je ispričala, ali opet ne bi se ograničavala, ali naravno drugi je cijeli isto autorski i ono što se promijenilo je svakako zvuk, jer jedan dio je naravno zbog mene, jer sam to i htjela i nekako su došli i isplivali tu utjecaj i moji djetinjstva, tinejdžerstva, malo više roka, grandža, a drugi dio, odnosno drugi osumnjičenik je bubnjar, to je Sena Čuta, on inače svira bubnjeve u Dubiozi kolektiv i generalno je malo više heavy su njegove ruke i palice
I da ja čak i nisam mu dala neke upute, on je to nekako žešće sve odsvirao. Tako da ako se ne bude to drugima svidjelo, Senad je kriv, nisam ja. Da, najlakše se tako na drugi vadite. Super je bilo ljeto i za tebe. Znam da je se dogodio jedan mali, ajde reći, nespretni trenutak. Trebala je se dogoditi Crna Gora. Uh-huh. I onda je se Lu zapravo javila na društvenim mrežama i malo je plakila je malo, bila je malo tužna. Što se dogodilo? Evo, zapravo to što se dogodilo iz nekako najboljeg mogućeg razloga, ali je oduzelo naravno druženje sa Crnom Gorom koje ćemo ispraviti. Ja sam ostala bez glasa, ali stvarno onako medicinski da sam se uplašila generalno za svoj instrument, jer nisam mogla uopće pričati skoro 3 tjedna. I koliko god možda ispadnem amater zbog toga, nekako se dogodilo iz lijepog razloga, zato što smo se vratili iz Pule gdje sam ja dobila priliku i čast nastupiti kao gošća u Sparni Valjak na koncertu u Puli koji su održali. I nekako valjda je sama euforija i to veliko značenje za mene tijelo izdržalo do trenutka kad nisam morala stati ispred tih ljudi i naravno benda, a onda nakon toga smo samo dobili mute i Crna Gora je bila vrlo brzo nakon Pule pa smo je morali otkazati, ali vratit ćemo se, ali evo vrijedilo je. Vrijedilo je, da, spominješ Parni Valjak, zapravo si trebala biti predgrupa u Zagrebu na koncertu. Tako je nekako priča kretala, ne bih sad uopće si davala kreativne nekakve odluke i zasluge, samo to što sam dobila poziv od produkcije Parnog Valjka je kao meni već bilo dovoljno. I eto, nažalost, priča se nije dogodila zbog odlaska najvećeg, velikog Akija, ali ja si često razmišljam kako je to što je on otišao nekako kao da je namjerno htio dati priliku mladim ljudima, ne samo meni, nego i kolegama i Filipu i svima koji su pjevali na tom koncertu. I ne mogu uopće reći da sam nešto propustila, samo bi više voljela da ipak je on bio s nama. Kao i svi drugi zapravo, da. Ne samo ti, ali evo spominješ i Filipa i taj roj koji se stvorio na sceni, imaš neke ono ljude koje pikiraš, koje biraš, ajmo vidjeti s kim bi Lu snimila možda duet potencijalno. Evo nije sad stvarno zato što smo ga zadnjeg spomenuli, ali apropo onog što si, kako si lijepo objasnio kakav je princip češći stvaranja, kod nas ja nekako vjerujem u Filipa Rudana. I naravno nekako imam blisko iskustvo s njim zato što je on autor i sam piše svoje pjesme. I kažem, nije izvođačko iskustvo manje vrijedno ili manje bitno, ali kad si autor možda je to malo usamljenije jer ide iz tog pera i onda ne znaš valja li to, stalno nekakva previranja, da li s tim izaći, da li ne, ovako kad ti neko drugi možda dade, malo ti to veći vjetar u leđa. Ali stvarno evo kako smo se i družili u Puli i pratim Filipov rad, jako vjerujem u njega, sviđa mi se. Da, Filip je napravio ogromnu stvar na sceni, ali ne želim pričati o Filipu. Jednostavno, Luna mi je u gostima. Gdje je Lu sve svirala? Gdje će Lu svirati? Jer ja vjerujem da je Zagreb pun ljudi koji jedva čekaju doći u živo vidjeti i čuti Lu. Imali smo radno lijepo ljeto i to sam stvarno zahvalna jer se vratilo sve u normalu. Naravno da uvijek može bolje, može više, ali tek smo na početku i sad smo već u razgovorima za turneju na više strana nakon što album izađe i nakon što odradimo još jednu novu pjesmu. Kažem, cijela ova ljetna turneja nekako je počela sa tim velikim koncertom uz Valjak. Ali obišli smo stvarno i Opatiju, i Dubrovnik, Knin, evo sad na pamet ne znam gdje smo sve bili, ali bilo jako lijepo vidjeti i ljude koji nužno ne znaju za moju glazbu i koji nisu toliki fanovi i pratitelji, da im je hvalilo da dođu čuti nešto što je iskreno i evo, imali smo super ljeto. Kad spominjemo iskrenost, na Instagramu si dosta, nisi klasični Instagram glazbenik, nego si nekako i ono osoba koja to koristi kao oglasnu ploču za pričajmo o svemu, nemojmo šutiti, mm-hmm. i zapravo masu pozornosti daješ mentalnom zdravlju, bar koliko ja uspijevam upratiti na tvom profilu, nikad nisi šutjela o svojim problemima, mm-hmm. i nikad se nisi ustručavala drugima ukazati ili usmjeriti ih u slično. Koliko onda to ulogu ima, kako reći, i u tvom životu i glazbi generalno? Hvala ti na tom pitanju. Pa nema na čemu. Nisam, lijepo je što se osvrćeš na te teme zato što nisam sada nužno aktivist da se oko toga brinem. Sve to prirodno kad se možda ja ne osjećam najbolje, onda nekako
idem iz svog osjećaja da sigurno nisam u tom sama. Svi znamo generalno da koliko god su društvene mreže dobre i nužne za povezivanje i za komunikaciju, pogotovo kad si glazbenik i kad to radiš nekako iskreno, s druge strane je važno napominjati da sve to što gledamo zaista je toliko mali dio dana i perioda i sve te sličice su najbolji trenuci nas. I onda ja nekako volim staviti te trenutke koji to nisu. I drago mi je jer zapravo malo sam i žalosna jer dobivam puno odgovora da se ljudi isto tako osjećaju, što znači da je generalna nekakva perspektiva problema postoji i da se treba više o tome razgovarati, ali ja ću nekako uvijek poticati na to da kad dijelimo takve stvari da smo bliži, da smo jači i uz glazbu, eto, ako imam priliku o tome razgovarati i nekako ukazati na to da to što sam ja ispred svjetala ne znači da sam savršena i da sam super, da sam kao i svi ostali mali čovjek, onda je to super da mogu preko Instagrama. I putem glazbe, naravno, to je ono primarno što radiš i to ćemo ti dozvoliti za kraj naše emisije. Zapravo slušamo Zidove, je li tako? Mm-hmm. O čemu je pjesma? Daj neki hint malo, da znaš što će tu. O zidovima koji su se srušili, sad zašao sve metafore. Pa... Evo, ta pjesma, ja sam nekako ukratko opisala to kao raspad unutarnjeg sistema vjerovanja koji sam tada imala, naravno nešto se tiče možda nekih veza, ne nužno ljubav nego i prijateljskih ili obiteljskih. Nekako su se srušile te cigle koje su činile tadašnju Lu prije dvije i pol godine, ali zapravo stvarno onaj nekakav princip da se vrlo često u ovom životu moramo raspasti da bi postali nova jača verzija sebe i zidovi govore o tome i kad pogledaš tekst čak je onako iz nekakve ženske, feminin, iz te slobodno perspektive. Slobodno reci, da, ne trebaš usrušavati. Nešto što sam mislila da ću ostvariti nisam u smislu ili obitelji ili nekakvog puta karijere, no ono što sam dobila za uzvrat bez obzira na tu patnju postalo je puno ljepše i jače. To je lijepo začuti. Neću ja dalje ništa dužit, pustit ću Lu da vam to sve još i pjesmom prezentira. Molim još te, lakše mi je pjevat nego pričat dalje. Još jedno, bila je to Lu Jakelić na Top Music Desku u studiju Top Radija. Hvala ti puno na dolazku. Hvala ti, Toma, na pozivu. Nisam ovaj često tu, tako da uvijek ću ti rada doći. A bit ćeš nam, evo. Ajmo pjevat, dosta priča. Uživajte. Top Music Desk. Prodaješ me za samo mjesec dana, odjeća mi je izbačena iz stana, u vrećama za smeće sve naše niti ostaju. Naša djeca nikad neće to čekat, ni da postanu ono što smo htjeli. Ovi zidovi još imaju za pričati. Nije vrijeme da odem, s njima moram liječiti. Vakum tijela što trubu mi razdire, opet nisam cijela, a tu se uvijek poznajem. Kažeš da me voliš još na neki način, nemaš hrabrosti ni reć nam nisam bio jači. Da se nosiš kao što ja nosim tu, u meni ćeš uvijek da tražiš neku drugu, a da ne shvatiš da ja sam ta. Ovi zidovi
još imaju za pričati. Nije vrijeme da odem, s njima moram liječiti. Ovaj vakum tijela što u trubu mi razdire. Opet nisam cijela, a tu se uvijek poznajem. Nerođene djece pjene, nek te proganja. Ti ćeš disat lakše kada ja te ne smetam. Sakrivenih ptica pjev, nek ti sašije. Plaš do kraja da ti me više ne čuje. Još imaju za pričati. Nije vrijeme da odem, s njima moram liječiti. Ovaj vakum tijela što u trubu mi razdire. Cijela, a tu se uvijek poznaje. Opet nisam cijela, a tu se uvijek poznaje. Top Music Desk.